Pozdrav ekipa, evo nas ponovno. Danas smo kod Dobrovoljnog vatrogasnog društva Samobor i nešto više o Dobrovoljnom vatrogasnom društvu Samobor saznaćete od naših današnjih domaćina, a to su zapovjednik Davor Domin i tajnik Damir Domin. Evo ga. Što nam oni imaju za pokazati i što ćemo danas vidjeti, pogledajte u nastavku videa. I evo nas, pobjegli smo izvana, vani je hladno, pa smo mi ušli u prostorije gdje ćemo nešto više saznati. Tajniče, recite nam ukratko nešto o Dobrovoljnom vatrogasnom društvu. Dobrovoljno vatrogasno društvo Samobor je osnovano 2.3.1890. godine. Ove godine znači 135 godina postojanja Dobrovoljnog vatrogasnog društva Samobor. Ali nekakvo vatrogastvo i zaštita od požara se javlja nakon velikog požara u Samoboru gdje je 100-tinjak gospodarskih zgrada i kuća izgorelo 1797. godine. I onda su se cehovska udruženja, zapravo udružili su se u smislu obrane od požara, zaštite od požara i tako, i znači tam 1798. počinje prvo bavljenje vatrogatstvom u Samoboru do znači samog osnutka 1890. Dobrovoljno vatrogasno društvo Samobor sada ima 70 članova, od toga 30 operativnih. Normalno, osim o vatrogastvu koje ne treba puno pričati, svi znamo što rade vatrogasci, jako volimo biti aktivni u društvu, pomoći drugim udrugama, suradnje s drugim udrugama na području Samobora i na neki način se trudimo, pogotovo mlađe, recimo, znači tu su nekako od 16 na više godina, da bi se počeli baviti nekakvim humanim radom, ne samo vatrogastvom, nego općenito bili za dobrobit društva. Znači vi imate i mladež isto i pomladak? Pomladak, nažalost, nemamo. Imamo nešto podmlatka, ali u onom smislu kak je to u drugim društvima, nažalost ne. Grad Samobor, pa evo, ima samo judo klubova 4, a sad da ne nabrajam ostale udruge i u kulturi i u sportu, tako da sama mladež je teško, ali već sa 16-17 godina smo zanimljiviji, baš u tom smislu humanog rada, ne? Dobro, s nama nažalost nije mogao predsjednik danas. Ma nažalost, da, normalno, dr. Tomislav Gregorić, veliki čovjek tu u društvu koji jedna velika dobričina i nažalost zbog obiteljskih problema nije mogao doći. Dobro, pozdravljamo ga ovim putem, ali tajnik će to odraditi. Nema problema, da. On je sve upućen. Grad Samobor, vi djelujete na području grada Samobora, ali vaše područje je dosta veliko. Pa grad Samobor, da, to je, mislim, osim Samobora koji se smjestio između, znači s južne strane Jastrebarsko, sa istočne strane Zagreb, Zaprešić sa nekakve, ajmo reći, sjeverozapadne strane. I Slovenija, da, na zapadu. Da, velika to područje, sad na pamet ne znam koliko je to kvadrata, ali Samoborsko gorje i Žumberačko gorje stvarno je veliko. Dobro. Znači, očekuje nas ove godine 135. godina obljetnice. Tako je, 135 godina obilježavamo, u principu smo imali problem sa 130. godišnjicom, bilo je onaj lockdown, korona i tak, pa smo sve velike pripreme koje smo imali obustavili i nismo proslavili, ne. Tako da to ove godine ćemo pokušati ne u onom obliku kako smo mislili za 130 godina, ali da. Nadoknadit ćemo na neki način, apsolutno. Idemo malo pogledati još, ovo je glavni prostor vaš, kao sala, i to je gore na katu. Na katu, da. Vidim, imate prekrasan balkon duž cijele vatrogasnog doma. Vatrogasni dom se nalazi u samom centru stare jezgre grada Samobora. 50-ak metara od centra. Da, tu dole je odmah trg, malo niže. Ja sam bio ove godine kod vas na adventu. Super. I mogu vam reći da je jedan od ljepših adventa. Posjetio sam 3 ili 4 ove godine i Samobor je jedan mali, ali prekrasno uređen gradić, stara jezgra grada i unutra sadržaj prekrasno. A kremštitama neću ni govoriti. Da, evo, mi za sljedeću godinu planiramo isto se uključiti u advent na neki način, pa onda
Možete i doći, dapače, pozvani. Evo, vrlo rado. I za fašnik. A, za fašnik moram je doći posebno, obavezno. da. Samo radi kremšnika dolazi. Dobro, prodano. Idemo sad malo pogledati dalje još koje prostorije ovdje gore Može. imate, onda ćemo sa zapovjednikom kasnije vidjeti što ima gore. Dapače, evo. To je znači sala nekakvih do 80-ak ljudi, stane unutra, ovdje edukacija, školovanja i na neki način druženje, recimo za stolni tenis i tak, samo je sad sala složena za doba je skupština godišnjih i to, ne? Znači, osim onog prostora, vi još imate i ove uredske prostore i imate gore još neku, što imate još tu na katu gore? Skladište i priručnu kuhinju koja je još u izgradnji nekako, još slažemo to, većinu toga sami svojim rukama napravimo. U zadnje vrijeme da, imali smo sreću što smo prodali jedan dio zemljišta kojeg imamo tu iznad doma. I tu smo dobili nekako svotu novaca da možemo urediti, recimo, garaža gdje su vozila, ona nije imala krov niti izolaciju, to je bila propuh. To smo uredili, garažna vrata, da, rolo vrata i tako uredili smo, izolirali smo isto tavan, on nije bio izoliran, to isto bilo još hladnije nego što je sad. Dobro, uglavnom, ovaj prostor, je to od početka ovdje ovaj prostor, od DVD? Pa DVD Samobor je tokom svog postojanja 2 puta bio izbačen doslovno iz svojih prostora. To je bilo tam 20. godina i 40. A to su ti prostori ovdje? Ne, recimo jedan prostor je Pučko otvoreno učilište gdje je bio dobrovoljno vatrogasno društvo Samobor ili ti današnji kino kak Samoborci vele. 47. ako se ne varam smo izbačeni iz tih prostora. Vozila i oprema je bila razmješana po kućama naših članova, da bi negdje tam 57. Dobili nekakve novce, sredstva i tak za kupnju zemljišta i gradnju ovog doma. I od tada ste tu? 65. smo u biti došli tu, kad je izgrađeno i definitivno smo tu bili, da. I od onda se to gradi, renovira i tak. Tu je bio i centar zaštite od požara, znači to je bila jedna središnja postrojba i profesionalna postrojba koja je osnovana onda i tako dalje. Profesionalna postrojba je tu bila na početku? Tu bila, da. Na početku, oni su sad preselili? U području bivše vojarne, Taborec u Samoboru, da, i oni su do 2017. bili tu u ovim prostorima i onda su dobili gdje su oni tam normalno dobili mogućnost da prodišu u svojim prostorima, a mi u svojim isto da prodišemo i tako. I dobro. Da, ništa, super, sad da. Da ćemo i o njima napraviti jednu reportažu. Dapače. Ništa, idemo dalje. Na samom ulazu ovdje na katu, tu u ovom hodniku pregršt slika. Tu čak evo ima iza kamere, pokazat će nam od 1967. godine fotografije vatrogasaca vašeg BVD-a. Vidi se da je operativa tu, znači od uvijek bilo dovoljno ljudi, dosta ljudi bilo aktivno i sve. Pa naš nekakav glavni smjer je operativa, ne, baviti se operativom, učiti, razmjenjivati znanje i iskustvo, to nam je I ovo nam je dobar uvod da kažemo da idemo sad u operativu. Eto ga, da, nikad bolje. I sa nama će se sad u nastavku pozabaviti zapovjednik postrojbe, inače vaš brat. Brat, da. Kao ste vi malo prije rekli, nažalost. Nema, super, funkcioniramo, ali da. Dobro, u šali. A normalno je, pa jesmo vatrogasci. Ništa, idemo onda sad malo do operative. I evo nas, došli smo u operativu, sa nama je zapovjednik, brat od tajnika. Tako je. Nažalost. I on će nam nešto više reći o operativi. Koliko se sjećam iz uvoda, rečeno nam je tajnik da imate oko 30 operativnih. 30 operativnih članova u ovom trenutku. Naravno tu ima više aktivnih, manje aktivnih članova, ali u principu do 20 članova kad su neke velike nesreća, nevremena ili slično dobivamo na intervenciju. Odlično. Ovo je vaš i garaža, ajmo reći tu je jedno vozilo, nešto malo više o ovom vozilu ćemo posebno snimiti, to je interesantno vozilo, to je jedno terensko UTV, tako zvano vozilo, jel? Tako je. I kad ste to nabavili? To smo nabavili prije 3 godine vlastitim sredstvima od čega smo u principu
najviše obnavljali DVD, kupovali opremu, a to smo sve dobili prodajom nekakve zemlje, pardon. Ali više o tom vozilu ćemo mi posebno u jednoj epizodi, zato dragi gledatelji, pogledajte nas i pratite nas i dalje, pa ćete vidjeti nešto više informacija ćete čuti o ovom vozilu. Evo, sad smo došli u garaže, ovo je, podijeljene su garaže, znači jedna je tamo gdje smo bili, tamo je onaj UTV, ima ovaj ovdje, garaža ona je malo odvojena, tu vidim to je kao i mala za radionu, za održavanje vozila. Tako je. Imate grabu i sve. Obavljamo dobar dio popravaka sami, dio i servisa obavljamo sami. Garaže su odvojene, ali jednostavno tak kad se kupilo 50. godina takav je prostor bio i onda je onaj dio dograđivan koji ćemo vidjeti. Idemo odmah tamo sad unutra. On je izgrađen 60. godina i prije 2 godine, odnosno 2023. smo ga kompletno obnovili, jer je bio krš lom u stvari, ništa se nije isplatilo ulagati u njega dok ga cijelog ne obnovimo. Uspjeli smo prodajom zemljišta kojeg sam već spominjao, obnovili smo znači i zidove, prozore, pod, krov napravili, jer je curilo unutra u principu voda i prije nas taj prostor je koristila javna postrojba koja je bila ovdje do 2017. godine i njihovim odlaskom uspjeli smo nekak tom prodajom zemljišta to obnoviti, inače ne znam kako bi bilo. Ali izgleda perfektno, grijana garaža i tu vam se nalaze 3 vozila. 3 vozila i četvrto u dole graba. Tako je. Nažalost, trenutno nam je kombi vani jer smatramo da društveni prostor je jako bitan i spuštanjem biljara koji je prije nekad bio gore u sali smo dobili druženje, da su članovi što više u prostorijama, dok je biljar bio gore nije se igrao. Sad je dole i sad se dečki zadržavaju, druže i uvijek imamo nekog tu. Odlično. Što nam je vrlo bitno. Ali dobro, ali kombi tako i tako u njemu nema ništa, nema vode, nema ništa za nema ništa. A ima nastrešnicu, vi vani imate nastrešnice i sve vam vani. Tako je. Imamo nastrešnicu, UTV smo uspjeli ugurati u garažu, što je bolje nego da je vani, a danas sutra planiramo nastrešnicu još zatvoriti upravo zbog kombija da bude i on na nekakvom zatvorenom prostoru. 6 vozila imate. Idemo sad, kombi vozilo vam služi za transport ljudi, idemo do njega pa ćemo onda idemo dalje. Može. I evo nalazimo se ispred voznog parka, ovoga UTV-a smo već vidjeli, unutra njega ćemo preskočiti, a u njemu ćemo i napraviti, kao što smo rekli, jednu posebnu reportažu. Sljedeće kombi vozilo koje smo napomenuli, kombi vozilo znači za sada, kako ste rekli, stoji vani, ali nema ni potrebe, imate nastrešnicu, on je zaštićen u biti, tako je. Kad ste vi to vozilo nabavili? Kombi je iz 2012. godine, Renault Traffic, prijevoz ljudi, opreme. I uglavnom to što je u čemu koristio DVD-ima kombi. Tako je. Sljedeće vozilo? Sljedeće vozilo je znači Mercedes autocisterna, on je iz šasija iz 1996. godine. Prenamijenjen, bil je mljekarska cisterna, prenamijenjen 2006. godine u vatrogasnu i nadamo se ove godine da ga mijenjamo, trebali bi dobiti novu cisternu, inače 6.500 litara vode i klasična cisterna bez neke pune opreme. A ovo vozilo? Ovo je Šumar, znači njega smo dobili na poklon donacija iz Francuske, iz Pompier de la Urgence International. 2016. godine je stigao, zahvaljujući dobroj suradnji sa kolegama iz Francuske i francuskim veleposlanstvom u Hrvatskoj. Prekinut ću te kratko, pratim malo tako. Ja se vidio sam da oni Francuzi kod vas dolaze čak da i nekakve obuke da ste radili za gašenje požara na otvorenom. Tako je, početkom 11. mjeseca smo imali
obuku požari otvorenog prostora francuski model. Došli su 2 vatrogasca iz Francuske sa Korzike, koji su u principu vojni vatrogasci i jednostavno su ispredavali kako oni funkcioniraju, kako oni gase i mi smo odradili neke vježbe po njihovom modelu kako oni to rade. Vidjeli smo mnogo sličnosti, osim velike razlike financije. Financije i vozila. Ovo su njihova klasična šumska vozila i oni imaju module vozila. Znači, koliko sam ja pratio, ide jedno pick-up vozilo, 2 ovako manja i jedna veće šumsko vozilo kao modul. Tako je. Uz to još imaju i vozilo sa logistikom i servisno vozilo po potrebi, znači unutar njihove te garnizona djeluju i bageri, rovokopači koji su isto tako na usluzi vatrogascima, a u zimskom periodu, odnosno kad ne gase, rade protupožarne puteve. Reci mi samo ovo vozilo kako vam se kao po terenu pokazuje? Biću iskreni reći da gori recimo negdje u Dalmaciji, da vele odite s njim dole, vjerojatno bi pol naših vozača rekao ja ne idem, do trenutka dok ne dođe na sam teren. Onda je savršen. Autoput, recimo s njim vozit se užas, ali kad dođeš na teren onda shvatiš što je to vozilo i koliko je ono bitno u takvim intervencijama. Idemo dalje, sljedeće vozilo, ovo je nešto što je nedavno došlo, tako? Ovo je nedavno došlo, to smo u 10. mjesecu bili u Nizozemskoj po njega, išli smo sami po njega. Inače, znači, navalno vozilo, momčadska kabina, 2003. godina, 1500 litara vode. Možemo se dogovoriti da napravimo jednu posebnu, opširniju reportažu o ovom vozilu i djeluje dosta interesantno i mislim da zaslužuje ovo vozilo da ga se posebno snima. Stoga, dragi gledatelji, pogledajte nas u jednoj od naših sljedećih emisija, bit će vam prezentirano u detalje ovo navalno vozilo, a mi smo sad kod sljedećeg vozila. Ovo sljedeće vozilo je autocisterna MAN, on je iz 2013. godine, 6000 litara vode. Njega smo do nabavke navalnog vozila u principu mi koristili za intervencije kao, ajmo reći, nekako navalno vozilo. Pokazala nam se velika želja članova za većim izlaskom na intervencije i onda smo morali posegnuti za nečim ovakvim. Momčadskom kabinom. Tako je. A inače, uz same intervencije veliki dio našeg posla odlazi na prijevoz vode, zato i imamo 2 cisterne, 1000 cisterni godišnje, otprilike otpelamo, ovisno o godini, o suši, a i zato su 2 cisterne koje sustavno voze. Područje je veliko. Samoborsko gorje, Žumberačko gorje, ogromni prostor, znači autocisterne u vatrogasnom smislu u Samoboru imamo mi i javna postrojba, stoga kad je negdje dalje vodovoda nema svugdje, jako su bitne cisterne i grad nama novu nabavlja i DVD u Bergana ove godine bi trebali isto dobiti novu autocisternu, što je pozitivno jako. Koje najčešće tipove intervencija vi imate na ovom području koje je DVD Samobor? Pa najveći broj u principu su požari otvorenog prostora kojih zadnje 2 godine srećom nismo previše imali, ali smo imali nevremena koja su porušila podosta stabla pa smo, tu nam se i UTV lijepo pokazao, potrebno je vozilo za izviđanje, potrebno je vozilo koje može se zavući u nekakve uličice i doći do nekakvih objekta koji su stradali. Imamo podosta ispumpavanja i požara objekta kojih 10-ak intervencija godišnje, znači gdje sudjelujemo uz javnu postrojbu kao prva, kao ispomoć javnoj postrojbi, a naravno pripremamo se uvijek za ono da sami radimo. Uz to smo nabavili uz pomoć prvotno javne postrojbe, a kasnije dolaskom navalnog i hidrauliku. Radimo obuke za spašavanje u prometnim nesrećama kako bi članovi bili jednostavno sigurniji u svoj rad na, ne daj Bože, intervencije.
I evo, zapovjedniče, hvala vam što ste nam ovo sve isprezentirali. Ova dva vozila, dragi gledatelji, kao što smo rekli, ovaj UTV i ovo navalno vozilo, to ćemo napraviti posebne reportaže, tako da detaljno možete nešto saznati i vidjeti o tim vozilima. Vama se zahvaljujem što ste nam ovako fino opširno ovo sve objasnili. Ako imate još nešto reći za kraj. Pa evo, pozdravljam sve vatrogasce Hrvatske, posebno svoje članove i zahvaljujem vama što ste došli snimiti nas. Eto, hvala lijepo. I evo, to bi bilo sve za danas. Zahvaljujemo se našim domaćinima, dobrovoljno vatrogasnom društvu Samobor što su nas pozvali i što su snimili ovo. Nadam se da vam je bilo lijepo ovo sve vidjeti i do sljedeće epizode pozdrav od Creation Firefighters ekipe. Pozdrav. Ajde, Mač. Kaj drug ti to s toga ne budi. Ode Maršal. Dobro, Se poznao vrnut. Da treba ponoviti. Ma, savršeno.